Tema današnjeg videa je uzgoj reznica smokve i pokazat ćemo dva načina na koji jednostavno i potpuno besplatno možemo uzgojiti reznice, odnosno sadnice smokve. Dobrodošli u novi video. Novi video počet ćemo u jednom malom kriminalu komšije, dakle uzgojit ćemo par reznica smokve i na jednostavan način ćemo pokazati kako od njih možemo stvoriti sadnice smokve. Dakle, jako je bitno uzimati uvijek reznice iz gornje krošnje, iako imaju malo slabiji prijem, prije će doći na rod. Dakle, sve što nam je potrebno je par reznica smokve koje imamo ovdje pored nas. Uzet ćemo i dvije čašice, uzet ćemo hormon za oživljavanje koji je jako koristan, ali košta nekih 7-8 maraka, i tu imamo neki pijesak koji ćemo staviti kao temelj. Dakle, ovaj pijesak ćemo pomiješati sa stajskim gnojivom ili sa tresitom, tako da dobijemo smjesu iz kojeg će se reznica bolje primiti. Dakle, prvo ove dvije čašice ćemo usuti malo pijeska, to će nam biti kao neka baza. Dalje ćemo u ovu kantu koju smo pripremili usuti stajsko gnojivo, odnosno tresti, to ćemo se zajedno pomiješati. Dakle, ovakva smjesa bolje zadržava vlagu i iz ove smjese će se uvijek lagano primiti naše reznice. Dakle, nakon što to radimo, malo protresemo, promiješamo i dodamo onoliko gnojiva koje će nam biti potrebno da napunimo one čašice koje smo vidjeli na početku našeg videa. Dakle, nakon što smo to uradili, sve što je potrebno je da napunimo ove čašice. Dakle, to je ta smjesa, vidite da tu ima malo pijeska, pijesak služi da zadrži vlagu, kao što smo već rekli. Dakle, fino napunimo čašice, to ćemo malo zbiti i to će biti sasvim dovoljna smjesa iz koje će prijem naših reznica biti 100%. Nakon što smo to uradili, malo ćemo još tako zbiti. Dakle, to su naše reznice koje imamo pored. Uzet ćemo ovaj hormon za oživljavanje, ovaj cifo isto jako dobar. Uzet ćemo reznicu uvijek dakle odrežete ukoso da bude veći korijen i sa strane malo ovu reznicu izrežete, odnosno ogulite koru. Dakle, to u principu izgleda ovako. Dakle, za sve četiri strane se skine kora, izreže se reznica malo ukoso i sve što trebamo uraditi je da ovu reznicu ubacimo u našu već pripremljenu čašicu. Dakle, prvo uzmete neko drvo, izbušite, odnosno napravite dvije male rupice, tako da kada ubodemo ovu reznicu, prvo ide u hormon rasta, tako da hormon rasta ostane direktno na korijenu i tako da će skroz doći do mjesta gdje treba biti. Dakle, vrlo jednostavan proces. Malo se nanese u tog hormona rasta i ubaci se u čašicu. To ćemo raditi sa jednom i to ćemo raditi sa drugom reznicom. Dok ovo radimo, spomenut ćemo da je uzgoj smokava na ovaj način 100%, dakle smoku će se na ovaj način uvijek primiti. Kod reznica smokava uvijek je bitno da uzmete neku reznicu dužine 10 do 15 cm i bitno da ima jedan pupoljak. Dakle, jedan pupoljak da ima na vrhu ili sa strane i 10 do 15 cm dužine. Nakon što smo to uradili, jedino što je potrebno da zalijemo naše smokve i za nekih 20-25 dana očekujemo 100% prijem. Drugi način uzgajanja reznica je tako što reznice direktno stavimo prvo u neku tegu sa vodom i ostavimo nekih 20-25 dana i nakon tog vremena će naša reznica dobiti korijen. Dakle, za razliku od direktnog uzgoja reznica iz čašice, u ovom slučaju moramo izrezati, odnosno zamolati korijen uvijek, odnosno ovu reznicu moramo izrezati dole tako da bude ravna. Nakon što smo to uradili, možemo uvijek uzeti 5-6 reznica, u slučaju da se neka od njih ne primi, tako da imamo neki višak. Tako da napunimo, recimo, ovu čašicu, odnosno tegu sa nekih 5-6 reznica. Od tih 5-6 reznica sigurno će se primiti minimalno 4. Nakon što se prime te 4, odnosno nakon što dobiju korijen, možemo ih prebaciti u neku čašicu, već u pod i zasaditi. Dakle, vrlo jednostavan proces. Također bitno je samo da ima jedan pup, odnosno pupoljak koji je van vode. Znači, nakon što to uradi, to izgleda ovako. Vidite, pošto već ove neke reznice imaju neke vrhove, tako da ćemo testirati kako će se ti vrhove mlate. Imamo jednu reznicu kojoj je vrh otkinut, pa ćemo gledati to koja će se od njih prije uspjeti. To je bilo to za ovaj video i vidimo se u sljedećem videu.